svima, dobrodošli u vježbu broj 7. U ovoj vježbi ćemo naučiti kako stvoriti osobnu uzdužnog profila pomoć alata za geometriju, tako da neke od stvari koje ćemo naučiti ovdje su kako definirati prikaz modela profila i kako stvoriti individualne i vertikalne geometrijske elemente stvorit ćemo tangentne linije i vertikalne krivine kombinirat ćemo te pojedinačne elemente kako bismo formirali složeni element za stvaranje osovini uzužnog profila a zatim ćemo pogledati stvaranje izvješća o vertikalnoj osovini jedna od prvih stvari koje trebamo učiniti prije nego što stvorimo naš uzdužni profil jeste da moramo definirati uzužni profil i izabrati prozor u kojem ćemo prikazati naš profil Odabir prozora za prikaz profila uvijek je potreban kako bismo postavili geometrijske elemente, također je potreban ako želite vidjeti postojeći uzdužni profil tla, ako se prisjetimo da smo u prethodnoj vježbi priložili postojeći teren ili postojeći model terena u našu DGN datoteku, ali nismo pogledali postojeći uzdužni profil terena. Želio bih vam sada pokazati kako definirati prikaz modela uzužnog profila, tako da možemo prikazati ne samo postojeći profil tla, već ga i koristiti za stvaranje naše vertikalne geometrije. Sada stvorimo prikaz modela uzužnog profila, tako da prva stvar koju trebamo učiniti je da moramo otići do Tab Home i kliknuti na Element selection. Uvjerite se da je aktivan a zatim trebamo odabrati našu horizontalnu osovinu i prećemo pokazivačem iznad trase nekoliko sekundi dok se ne pojavi kontekstni izbornik. Primijetit ćete ovdje ovu ikonu za otvaranje modela uzužnog profila, Open Profile Model, tako da kliknite lijevi klik na to. Sljedeća stvar je da će se od vas tražiti da odaberete ili otvorite prikaz gdje ćete iscrtati uzužni profil. Tako da ću ja za ovaj primjer otvoriti prikaz broj 4, pa ću se spustiti ovdje na dno i kliknuti na broj 4. Kada to učinim, otvorit će se prikaz modela. Obavijest da imamo postojeći profil tla, prikazana je u prikazu modela i to se čita izravno iz postojićeg modela terena koji smo priložili našoj DGN datoteci. Sada ćemo kliknuti u prozor broj 4 kako bismo unijeli naš uzdužni profil terena. Želim istaknuti da je prikaz posebno dizajniran za rad sa vertikalnom geometrijom, tako da kad god radite bilo koju vrstu vertikalne geometrije ili ako trebate prikazati postojeći profil tla duž geometrijskih elemenata, morate definirati obavijest o prikazu modela profila unutar prozora. Prikaz modela sadrži položaj dužna i sa strane i još jedna stvar koju možemo učiniti je da možemo mijenjati mjerilo prema zadanim postavkama. Okomito mjerilo je postavljeno na 10. Želimo to postaviti na nešto drugo poput recimo 20. Mogu ići gore do View atribut. I kada tu kliknemo dobit ćemo ovaj prozor i odabrati drugo mjerilo i promijeniti mjerilo profila. Tako da ću prilagoditi pregled na mjerilu 20. I možete vidjeti da je ovo postojeći profil tla iz našeg postojećeg modela terena koji smo priložili našoj DGN datoteci. Sada kada smo unijeli naš uzdužni profil terena, nastavljamo sa vertikalnom geometrijom. Sada imamo definirani profilni prozor i možete vidjeti da je postojeći teren prikazan u profilnom prozoru. Sada ćemo krenuti sa izradom elemenata vertikalne geometrije u profilnom prozoru za London Road. Nacrtat ćemo tangentne linije i postaviti vertikalne krivine između tangenti. Provjerite u Feature Definition Toolbar da li je postavljena osovina za GM Baseline i da li je aktivna. I prva stvar nakon toga koju ćemo napraviti je postaviti prvu tangentnu na točku koja je početak našeg uzdužnog profila terena. Iz naših alata za vertikalnu geometriju idite na opciju Line Between Points i sada će vam tražiti da unesete početnu točku. Kao što smo rekli, to je početna točka našeg terena na uzdužnom profilu. I ovdje vidite kontekstni meni koji vam traži da unesete dužinu. Ja ću unijeti i dužinu 218 metara. Stisnete Enter. I pritiskom na strelcu desno na tastaturi možete unijeti nagib na vaše uzdužne osovine. Ja ću unijeti 0.65%. Enter. I sada smo zaključali našu tangentnu liniju. Pritiskom lijeve tipke miša potvrdit ćete taj unos. I kao što vidite naša tangentna linija se nastavlja jer nam je uključena opcija za nastavak tangentnih linija, to je opcija Chain. Za sljedeću tangentu koristit ću nagib i dužinu. Druga tangenta će biti 213,36 metara. Enter. I ponovo pritiskom na desnu strelcu na tastaturi promijenit ćemo parametre u nagib. Tu ćemo ukucati minus 2%. Enter da zaključamo i lijevi klik da prihvatimo naredbu. Za treću tangentu ćemo unijeti 365,76 metara. Pritisnut ćemo Enter da zaključamo dužinu. I ponovo desnom strelcom na tastaturi ćemo promijeniti u parametre za nagib tu ćemo unijeti 1%, Enter i lijevi klik da prihvatimo. Zadnja tangenta će biti dužine 286,51 metar. Ukucat ćemo 286.51, Enter da zaključamo dužinu. I desnom strelicom na tastaturi da se prebacimo da ukucamo nagib. Tu ćemo ukucati minus 0.5%, enter da zaključamo i lijevi klik da prihvatimo našu naredbu. Za resetiranje izlazak iz naredbe desni klik. Sada imamo sve naše tangente ucrtane, sada ćemo spustiti ovaj prozor. Kliknut ćemo na Fit View, Primijetite plavu liniju koja prati horizontalnu osu 2D planu, prikazujući lokaciju na horizontalnoj i vertikalnoj osovini. Ovo je jedan od načina crtanja tangente. Naravno, postoje i drugi načini kao što je kompleks geometriji, gdje za crtanje koristimo profil kompleks by Pi. Taj dio ćemo ostaviti za neki od drugih videa, gdje ćemo vam objasniti crtanje horizontalne i vertikalne osovine. Sada nastavljamo dalje kada su sve naše tangente kreirane, pravo vrijeme da ih pregledamo i osiguramo da smo unijeli ispravne vrijednosti. Možemo ih pregledati na sličan način kao i horizontalnu geometriju. Idite na alat za odabir elemenata, element selection i odaberite dio geometrije. Sada povećajte prikaz kako biste vidjeli ručke i manipulator teksta na liniji prikazujući nagib i dužinu. Možete modificirati ove vrijednosti po potrebi klikom direktno na njih i unosom novih vrijednosti. Pogledajte svaku tangentu kako biste provjerili nagibe i dužinu. Sljedeći ćemo definirati naše vertikalne krivine između tangenti. Idite na Ribbon Geometry i kliknite ispod Curves i odaberite Profile Curve Between Elements. Koristit ćemo alat Parabola Between Elements i postavit ćemo vertikalnu krivinu između dvije tangente. Prva vertikalna krivina bit će 90 metara. kada ste kliknuli na prvu i drugu tangentnu liniju, unesete 90, Enter i lijevi klik da prihvatite. I odaberite opciju Bolt za opciju trimanja. Lijevi klik i sada idemo na sljedeće tangente. Za sljedeću vertikalnu krivinu koristit ćemo k vrijednost umjesto dužine. Odabrat ćemo prvu, zatim drugu tangentnu liniju. Zatim koristite desnu strelcu da se prebacite na vertikalni parametar krivine k vrijednost. Unesite 70 i pritisnite Enter kako biste zaključali vrijednost ili lijevi klik kako biste prihvatili i ponovo lijevi klik za opciju trimanja, bolt. Zadnja vertikalna krivina će biti 120 metara. Odaberite prvu i drugu tangentnu liniju i uneste 120 metara. Pritisnite Enter. Lijevi klik da prihvatite i odaberete opciju Bolt i ponovo lijevi klik ako trebate izmijeniti krivinu, koriste Alat Element Selection. Kliknut ćemo tu. Da biste promijenili prvu vertikalnu krivinu sa 90 metara na 120, kliknut ćemo na nju. I u tekstualni manipulator ćemo ukucati 120, pritisnuti Enter. Sada kada su svi naši elementi vertikalne geometrije postavljeni, trebamo ih grupirati zajedno kako bismo stvorili vertikalnu osovinu. Ovo je slično kao i kod horizontalne osovine. Idete na Ribbon Geometry, zatim na Complex Geometry i odaberite profil Complex by Elements. Postavite metodu na Automatic, Maximum Gap 0.1 i u polje Name ćemo ukucati naziv našeg puta to jest naše horizontalno sobnje London Road Sada locirajte prvi element i provjerite je li strelica usmjerena u ispravnom smjeru lijevim klikom kako biste prihvatili i sada imamo kreiranu našu vertikalnu osovinu. Vertikalnu osovinu možemo pregledati slično kao i horizontalnu koristeći Alat Element Selection. Kliknut ćemo tu. Kliknut ćemo na uzdužni profil. Malo preći mišem iznad naše vertikalne osovine i kliknuti profil report. I kao što vidite, sada imamo izvještaj za našu vertikalnu osovinu. Zatvorit ćemo. Kliknuti u profil broj 4. Sada kada smo kreirali naš uzdužni profil, možemo pogledati 3D model kako izgleda naša osobna na terenu. Da biste vidjeli 3D model, potrebno je da aktiviramo prozor broj 1. Kliknemo bilo gdje u prozor broj 1. Kliknemo desni klik, view of control, View Plan 3D. I kada tu kliknemo imamo prikaz naše 3D osobine. Ako vam se svidi ovaj video, molim vas da ga lajkujete. Ako želite vidjeti još ovakvih videa, razmislite o pretplati na naš kanal. Hvala vam i vidimo se sljedeći put.